prvo, ono što već i ptice na grani znaju, da nikad ja ne bi otišao u Italiju da nije bilo Line. A vjerovatno nikad ne bi ni bio u Zagrebu da nije bilo Line, jer sam ja, prije nego što je Lino došao te sezone, ja sam odlučio otići iz Zagreba, biti ja sam odlučio se prestati baviti sportom. Mislim, rukometom se baviti, onako. Zašto se odlučio? Molim? Zašto? Pa jednostavno nisam se više vidio u tome, ono, trenirao sam i kad sam bio klinac, jako puno nisam igrao sam vanjskoga nekad. Sam igrao vanjskoga, onda je pa da imaš rektiči, dogove kad sam bio u juniorskim danima Zagreba, onda je došao tadašnji šef stručnog stožera za mlade, Boris Dvoršek i Zdravko Malić. Pa su mi rekli, znaš šta, ti će sad iz... Ja sam bio u trećoj ekipi Zagreba gdje nisam igrao. E, sad ću ti ići u drugu ekipu Zagreba. Ja njima rekao, ljudi moji, ja ne igram u trećoj, neću igrati u drugoj. Dođi, igrat ćeš ovo, ono, samo ćemo ti promijeniti poziciju. Nećeš biti vanjski, bit ćeš pivo. Ja ću da ga prodam, pa ne, za koliko. I tako je to počelo. I u biti, igrom slučaja, ja sam se vratio s mora. Smora sam se vratio na dva dana. Promijenim stvari, opet idem na more. Pa, istimo mi je poziv iz kluba za pokojni Velimir Kljajić, tada trener prve ekipe Zagreba. Fali mu igraču za trening da dođem na trening. Znači, to je stvarno čista slučaj. Mislim, sam se ja u tom trenutku našao u Zagrebu, gdje sam došao dan prije, dva dana prije, i za dva dana opet idem. Da. I došao sam na trening, dio meni je rekao, ja sam radio taj trening, sutra mali idemo na nekakav turnir, ideš s nama. Ja sam počeo na turnir, završio turnir i on mi je rekao, sam mali tim što sad trenirali s nama. I tako sam ja počeo trenirati sa prvom momčadi i sve je to bilo super. Poslije je došao Zdravko Zoko gdje je došao gro velikih igrača, gdje su bili i Jović, i Maglajli, i Lavrov, Kuličenko, Valčić, Tonči, mislim, stvarno ekipa. Nevjerovatna, gdje ja nisam, Zlatko Saračević, gdje ja nisam imao minutažu nikakvu, a kroz Zdravka je bilo poznato da stariji odmaraju, mlađi treniraju, jednostavno meni se više nije dalo, izgubio sam bolju i rekao sam hvala, dajte mi papire, idem negdje, ja sam krenuo u Medvečak. I slučajno sretnem Linu na parkiralištu, on mene pita, di ćeš, ja idem na trening, na kakav trening, pa idem tu sam u Medvečaku, ne ješ ti u Medvečak, ti se vraćaš u Zagreb. Znači, slučajno ga sretam na parkiralištu. Da. I tako je to sve počelo, da bi on meni, nakon što je u Zagrebu je bilo problema, kaže on meni, mali, hoćeš ti sa mnom u Italiju. On rekao, hoću, a ti, nije bitno, iću sa mnom. On rekao, hoću, gdje god me vodite, ja od meni sve. Samo hoću igrat ćeš. I tako je to krenulo. Jedna prva godina Prato, druga godina Conversano, koji je klub, ja sam rekao da u današnjim... Tad je bilo Love tamo, da. To je bilo nešto nevjerovatno. To je bilo nešto nevjerovatno. Mi smo bili u to vrijeme, mogu reći, sa budžetom, Al Pari, znači klubovima koji se bore za Final Four Lige Prvaka. Nije dvorana, svaka utakmica 4000 ljudi, to je mali gradić. Na jugu Italije 15.000, tamo su se igrale i mediteranske igre kad su bile u Bari, u toj dvorani. Svaka utakmica puna dvorana gdje je gazda bio bogat, nevjerovatno, gdje mu je rukomet bio sve, rukomet je bio jedini sport u gradu i mi smo funkcionirali, oni su bili 3 godine, ja sam došao tu zadnju godinu i onda se klub jednostavno raspao. Jer politika je bila takva u gradu da neće više rukomet, hoće nogomet, hoće ovako, hoće onako i gazda digao ruke od svega toga. I klub se rasformirao i gdje sam se ja vratio opet sa Linom u Zagreb.